Prisjetimo se, Drago Britvić je vrlo uspješno surađivao sa velikim brojem skladatelja, istaknutih skladatelja koji su djelovali istodobno. Neki kompozitori nisu predstavljeni večeras iz razloga jednoga od mogućih čitanja ovakvoga koncerta. Dogodilo se tako da nedostaju naravno i takvi uspješnici kao Dragiša Dukić, Pero Gotovac, Alfi Kabiljo, Nikica Kalođera, pa Heda Piliš, Jože Privšek. Porin za životno djelo i nagradu Počast pjesmama dodjeljuje Institut Hrvatske glazbene industrije izuzetnim umjetnicima, velikanima hrvatske glazbe. Niz dvije ovakve večeri, razumije se, pod nazivom Počast pjesmama, vjerojatno ne bismo naznačili sve bitno ili čak neizostavno iz bogatoga izvora umjetničke ostavštine. Prepustimo i riječ i nagradu Počast pjesmama predsjedniku Instituta Hrvatske glazbene industrije, gospodinu Hrvoju Markulju, koji će statu uručiti sinu pokojnog pjesnika. Izvolite. Dobar večer. Ime Drage Britvića ostaće kao pojam autora stihova koje su uzglazbila naša najveća imena zabavne glazbe. Točnije, Drago Britvić kao autor je kapitalni skladbi kojima je definiran identitet hrvatske zabavne glazbe. Njegovi su se stihovi prirodno udomili u glazbi predstavnika Zagrebačke škole šansone, pa se samo možemo sjetiti Špišićeva Bicikla ili Kockara, Hegedušićeve Nedjelje u predgrađima, Ponekad mislim, Razgovara zemlja stara. Uglazbljivali su ga skladatelji međusobno različitih rukopisa, od Arsena Dedića u skladbama Vrtovi malih kuća, Mala iz 3. B, Podraga Šlasi, Zdenko Runjić u Ja ne mogu drugo nego da je ljubim, zatim Đelo Jusić u Pusti da ti leut svira, Kad zazvone dubrovačka zvona, Alfi Kabiljo u Svijet je velik, Tvoja zemlja, Alfons Vučer, Siniša Leopold i da ne nabrajam dalje. U suradnji s dugogodišnjim kolegom Stjepanom Mihaljincem, Drago Britvić dao je pečat nizu velikih hitova, od malo prije otpjevane Proplakaće zora do Noćas ćemo zemlji ko materi reći ili Odvest ću te na vjenčanje. Njegov potpis nalazi se na mnogim klasičnim skladbama iz pjesmarice hrvatske popularne glazbe, a samo njihov manji dio čuli smo večeras. Institut Hrvatske glazbene industrije nedavno je dodijelio posthumni porin za životno djelo Drage Britvića, a ovim programom, zahvaljujući se na svemu što je hrvatskoj glazbi dao pokojni pjesnik, pokušali smo ostvariti samo jednu od mogućih pogleda na njegovu veliku ostavštinu. Ja pozivam gospodina Sašu Britvića, sina pokojnog pjesnika, da primi priznanje Instituta Hrvatske glazbene industrije kojima se odaje posebna počast njegovim pjesmama. Dragi Saša, želim se najprije najsrdačnije zahvaliti Institutu Hrvatske glazbene industrije, posebno gospodinu Zrinku Tutiću, gospodinu Hrvoju Markulju, gospodinu Pipi Miletiću, što su eto priredili ovu prekrasnu večer, što su uložili puno ljubavi i truda već 1,5 godinu da ovakva večer bude moguća. Tako da pjesme Drage Britvića još jednom govore i kroz pjesmu i kroz stihove svima vama. Također bih želio zahvaliti svim izvođačima, cijeloj ekipi Porina, svima koji su sudjelovali u ovim prekrasnim danima u Osijeku i naposljetku, što mi se čini da nije najmanje važno, svim običnim malim ljudima koji su pjesme mog oca uzeli u svoje srce i nadam se da će tako ostati zauvijek. Hvala lijepo.